U punoj dvorani multimedijalnog centra u Rovinju održana je promocija nove knjige za djecu i odrasle nagrađivanog autora Osebujne imaginacije Zdenka Bašića Čarobna Istra, skrivene tajne istarskih gradina. Na promociji je bila i naša TV ekipa. Ova knjiga predstavlja još jedan projekt Upravnog odjela za kulturu i zavičajnost Istarske županije koji kontinuirano prepoznaje koliko je baština važna, a posebice u smislu očuvanja našeg regionalnog identiteta. Ja mislim da je to prvenstveno slikovnica za velike, jer to su priče od moje none, od vaše none, od svih naših nona i noneta. Naravno, u jednom umjetničkom ozračju, ne malo drugačije od onog kako su ih nama prenosili, ali ipak su to nekakve uspomene našega djetinjstva. I upravo to nešto magično, to nešto mistično je idealan način da se završi jedan projekt, kao što su Kuće kaštela i svi naši kašteli. Knjiga Čarobna Istra originalan je spoj priča o 11 istarskih kaštela, isto toliko starih istarskih predaja i priča o mitološkim stvorenjima, o vilama, štrigama i štrigunima, divovima, vukodlacima, krsnicima, o orku, mori, duhovini, marcmolićima i švaržićima, koji jednako kao i materijalna baština čuvaju povijest i tradiciju istarskog poluotoka. Knjigu je predstavila voditeljica Hrvatskog centra za dječju knjigu Izabela Mauro. Autor u knjizi predstavlja s jedne strane povijesne priče o 11 gradova i kaštela, a s druge strane privlačne i maštovite, neodoljive priče, mitove, legende, tajne i predaje prenošene s generacije na generaciju o njihovom nastanku i mitskim bićima koja su u njima živjela. Zdenko Bašić cijenjeni je umjetnik jedinstvenog izričaja, čiji interes za narodnu predaju neumoran, a usto uvijek svjež i originalan. Rođen u Zagrebu, diplomirao je na odsjeku za animirani film i nove medije na Akademiji likovnih umjetnosti uz priznanje za najboljeg diplomanta. Za svoje ilustracije i animirane filmove dobio brojne nagrade i priznanja od međunarodnih festivala do Porina, nagrade Grigor Vitez i čak 3 puta uglednog Kiklopa. O Čarobnoj Istri reći će. Ja sam nekak tu svoju priču umjetničku zamislio kao nekakav mali istraživač, pa zato je knjiga u sebi ima i tu kartu. Nekima koji nisu toliko upućeni u istarsku zemlju pokazuje gdje je točno bijela Istra, gdje je siva Istra, gdje je crvena Istra, odnosno kako to isto utječe na mitologiju, odnosno bića koja žive u ovom području. I evo ga, svako od nas, svaki ovaj mali i veliki se može zaputiti ovo što ste vi sami rekli, istražiti ta neka mjesta koja još uvijek danas stoje i ja mislim još jako odišu, ja sam ih obišao i stvarno u nekakvim trenucima mraka, samoće, nije teško zamisliti ta stvorenja da još uvijek žive tamo u tom svijetu. U okviru promocije knjige ravnateljica Rovinjskog multimedijalnog centra Dubravka Svjetličić otvorila izložbu s ilustracijama knjige, a brojni posjetitelji čekali su u redu posvetu i potpis autora za svoj primjerak slikovnice Čarobna Istra, o kojoj više donosimo u sutrašnjem izdanju Art Istre u 21 sat.